na problem, gorući problem koji nam se dogodio na Krk prošle sezone i ove sezone. Pozdravljam gradonačelnika grada Krka koji pruža svesrdnu pomoć i načelnika općine Malinska Dubašnja su u velikom broju došli, uviđaju i podržavaju naš skup i nadam se da ćemo naći rješenje da se ovo stanje popravi i da svako otočko mjesto ima svog turističkog doktora, doktora koji će liječiti lokalno stanovništvo i da moje kolegice ispred kojih danas stojim, kojima je izrekom zabranjeno da odu sa radnog mjesta i da budu ovdje s nama, da ne grcaju u poslu i da ne moraju apelirati na glavne sestre, na pacijente, da padaju s nogu i da se ne može. Ja osobno govorim već 10 godina o urušavanju sustava i vrlo smo zadnjih 10 godina s godinu u godinu ukazivali na 2024. kao točku sloma sustava. Nažalost, rijetki su oni u lokalnim upravama i samoupravama koji su osjetljivi na tu problematiku u zadnjih 10 godina. Jedan od njih, moram ga spomenuti, je gradonačelnik grada Krka Dario Vasilić. Loš organizacije tadašnje reforme hitne medicinske pomoći, jedan čovjek izgubio život ispred zatvorene sjedišta hitne medicinske pomoći u Krku, jer su u tom trenutku oni bili na svom radnom mjestu na terenu. Bojim se takvih situacija, ja se nadam da se neće događati. Ono što ja mogu iskreno reći, rukom na srce, promijenili su se ravnatelji doma zdravlja županijskog, promijenili su se čelnici upravnih odjela u županiji, ali nažalost samo je jedna osoba konstanta u ovoj županiji s kojom sam ja više puta razgovarao, svi smo razgovarali i koja o previše toga odlučuje u županiji. Vi ćete vjerojatno shvatiti o kome se radi, ali mislim da je došlo vrijeme da se podvuče crta i da se debelo sjedne za stol i da se pokuša shvatiti kako dalje. Ali srećom iz našeg centra u Rijeci uspijemo dobiti još liječnika za dodatni rad. Međutim, nedostatak liječnika na razini države se definitivno osjeti. Nije to samo naš problem, već i drugih djelatnosti. Taj problem je sistemski. Tako da pozivam neke koji su za to nadležni da probaju što je moguće bolje to u budućnosti osigurati bolji kadar. Za broj, sada trenutačno stanje broja ljudi i mještana, da tako kažem, otoka Krka, koje se kreće negdje oko 170 tisuća. Usporedbom, grad Rijeka prema medijskim podacima koji su bili nedavno u Novom listu, odnosno u javnim glasilima, 36 ugovornih ambulanta. Nas na Krku trenutno ima 9 punih timova i jedan tim na 4 sata. Znači, mi pokrivamo tih 170 tisuća ljudi, ono što nije dovoljno praktično niti za naše stalne mještane, odnosno stalno građane, žitelje otoka Krka. Odnosno da damo podršku ljudima koji izgaraju na svom poslu u primarnoj zdravstvenoj zaštiti otoka Krka. Kao što ste čuli sve govornike prije mene, temeljni je problem u podkapacitiranosti sustava. Naime, ukupno u mreži primarne zdravstvene zaštite imamo 13 obiteljskih liječničkih timova, od čega trenutno radi 9 plus 1 na pola radnog vremena, znači 3 tima ne postoje.